U Hajduku i dalje čekaju na svoje prvo pojačanje u zimskom prijelaznom roku, a izgleda da su se i pojedini igrači uključili u pregovore. Barem tako glase posljednje informacije koje stižu iz Grčke. U petak je stigla zanimljiva vijest o još jednom mogućem transferu gdje je Zvonimir Šarlija u ulozi posrednika te nagovara bivšeg saigrača da potpiše za Splićane. Navodno Hajduk na Poljud želi dovesti Benjamina Vrbića, iskusnog slovenačkog napadača. Verbić, koji je ljetos igrao na Europskom prvenstvu sa Slovenijom, je slobodan od 1. siječnja i na Poljud bi došao besplatno. Vjerovatni razlog za to je činjenica da nije želio potpisati novi ugovor, pa je u dosadašnjem dijelu sezone odigrao samo jedan meč. Dobio je minutu protiv Boteva još u julu. Šarlija i Verbić su godinu dana dijelili svlačinicu u prijestolnici Grčke, očigledno su ostali u dobrom odnosu što bi moglo i ubrzati transfer. Iskusni napadač je imao poprilično zavidnu karijeru pošto je igrao za niz etabliranih klubova za Kopenhagen i Dinamo iz Kijeva koji ga je platio 4 miliona eura prije 6 godina.